se i sa sebe. Izvore života i svetosti. Ljubim te, Isuse. Ti si ljubav svih svetih. Isuse, večeras ti se želim klanjati s cijelim nebom i s cijelom zemljom. S crkvom koja je proslavljena u nebu. S crkvom koja trpi u čistilištu i s putujućom crkvom ovdje na zemlji. Ti si, Isuse, glava crkve. Ti si, Isuse, veliki svećenik, jer si dao svoj život za nas. Ti si ljubav svih koji su u nebu uronili beskrajnu ljubav. Tebi, Isuse, želim pjevati s cijelom crkvom. Ti si svjetlo neba. Neka se večeras ori cijelim nebom i zemljom. Da te svi hvali, časti, Gospodine. U početku, Isuse, otvaramo ti svoja srca. Želimo, Isuse, da se rodi u nama želja za svetošću. Želja za ljubavlju. Želja, Isuse, da živim u tvoje riječi. Hvala ti što si ovdje, Gospodine. Hvala ti što nas sad obasjavaš svojim svjetlom.
Isuse, dajemo ti se. Dajemo ti sebe. Dajemo ti svoj duh, svoje srce, svoje misli, svoj jezik. Pa Isuse, evo ti cijelo moje biće. Tebi se pripada. Ti si, Gospodine, dao sve. Ništa nije moje. Hvala ti, Isuse, što si ovdje. Hvala ti, Isuse, što nas gledaš bez prijezira, bez gađenja. Gledaš nas, Isuse, nježno, s ljubavlju. Gledaš nas s pozivom da tebi priđemo bliže. Da se odvažimo ljubit te. Da se odvažimo ne biti od svijeta, nego biti, Isuse, tvoji. Večeras ti se klanjam, Isuse, s tvojom majkom, majkom crkve, majkom svih svetih, kraljicom neba i zemlje. Njoj si, Isuse, dao prvu milost da sudjeluje u tvojoj svetosti, da ti bude majka, da kraljuje s tobom. O Mario, hvala ti, Mario, jer znam da si majka. Danas, majko, zajedno sa svetima odlučujem za tebe. Hvala ti, majko, jer svojim porukama nas učiš da možemo biti sveti. Unatoč svim teškoćama, grešnosti, opasnostima koje Satana postavlja na moj put. Ti nas pozivaš da prihvatimo put svetosti. Majko, budi uz nas. Budi s nama, majko, brani nas. Brani nas, majko, svakog zla, svakog grijeha. Hvala ti, majko. Thank you.
Da, Isuse, ti si. Ljubav. Najbolje ime za tebe je ljubav. Milosrđe. Prosti nam, Isuse, što malo te ljubimo. Što malo, Gospodine, mislimo na tebe. Malo vremena te posvećujemo. Ti hoćeš od nas vrijeme. Vrijeme u kojem ćemo doći pred tebe i kao prava djeca donijeti ono što nas boli. Ono što nas peče. Donijeti najprije grijeh koji ne možemo nikako pobijediti. Čez Gospodine, doista želimo ostaviti svoj grijeh. Ti poznaješ, Isuse, moju slabost, moju grešnost. Ti znaš da sam ja navezan na sebe, na ovaj svijet. Ti se poznaješ privlačnost zla i gorčinu na putu prema svetosti. Ali znam, Isuse, da me nećeš nikad ostaviti samoga. Ti si rekao da ćeš biti s nama do konca svijeta. Večeras se klanjam, Gospodine, sa svima koji su te slijedili i bili spremni trpjet za tebe, ljubeći svoje neprijatelje. Slavim te, Isuse, za svim učenicima svih vremena koji su bez straha umirali na križu, bacani pod divlje zvijeri, ubijani pod tamnicama, logorima, ginuli od mača. Klanjam ti se, Isuse, smučenice svih naroda. On ti sada pjevaju radosnu pjesmu. Evo, Isuse, želim da ta pjesma odjekuje u mome srcu. U njihovoj slabosti, Isuse, ti si se proslavio. Klanjam ti se sa svima koji danas ne strahuju za svoje tijelo, dok svjedoče za tebe, jer znaju da ih čeka život koji ne prolazi, život za koji se isplati živjeti, trpjeti, ljubiti, praštati. Blagoslivam te si, prihvati u njihove boli, trpljenje, suze, stradanja. Oni su postali sjeme kršćana. Isuse, večeras želim da moje slabosti budu mjesto gdje će se tvoja snaga proslaviti.
se. Večeras se. Klanjao se svim svetima koji se neprestano raduju pred tvojim licem. I milosrdnoga, onoga koji prima grešnika i prašta. Zahvaljujem ti se svima koji si nakon grešnog života zahvatio svoju milošću, vratio u svoju očinsku kuću, sa svima koji su mnogo ljubili, jer im je bilo mnogo oprošteno. Blagoslivljam te, Isuse, jer si nada nama grešnicima koji sad putujemo ovom zemljom, jer si nada onima koji te sad odbacuju i nadgovaraju na tvoju ljubav. Ali Isuse, znam da će ti pronaći. A kad ti pronađeš Isuse, ti ćeš im oprostiti. Blagoslivam ti Isuse i sa svima koje sad zarobljuje zli duh bilo kojeg grijeha. Jer ti ih osloboditi i dovesti svoje krilo, u svoj raj, tamo gdje je ljubav, tamo gdje je mir. Doista, Isuse, puna su nebesa i zemlja slave Tvoje. Daj, Isuse, da srcem otkrijemo Tebe na zemlji. Da te otkrijem u drugome. Pomozna nam, Isuse, doista ljubiti druge, a ne biti navezani na njih. Hvala ti se što me ljubiš, što me praštaš, što me čekaš. Ti si strpljivi Bog. Molimo te večeras, Gospodine, i za naše obitelji. Blagoslovi naše obitelji, Gospodine. Daj da se dogodi duhovni našim obiteljima, da u našim obiteljima staviš se ti na prvo mjesto. Daj se vrati molitva našoj obitelji. Razgovor o tebi, Gospodine. Bez tebe, Isuse, nema napretka. Bez tebe, Isuse, nema mira, nema radosti. Nema tog elana, nema pozitivnosti bez tebe, Gospodine. A budi hvaljen, Isuse, u vijeke vjekova. Thank you.
Ešte raz te molím o... da poblazuješ svakoga ovdje tko je tebi došao. Da staviš svoje ruke. Da nas ozdraviš. Da shvatimo, Gospodine, da nema života bez tebe. Sutra ćemo slušati blaženstva. To je put kako doći tebi. Pa očisti nam srca. Očisti nam um. Učini nas milosrdnima, mirotvornima, željima pravednosti, siromašnima. Isuse, učini nas po svome srcu. Nek ozdrave našu žuku svi bolesni i na duši, na tijelu. Neka se oslobode svi oni koji robe u grijehu. Neka se nemirni, Gospodine, smire u tebi. Posebno, Gospode, molimo za naše mlade. Isuse, daj da se zaljube u tebe. Daj da vidi da si ti smisao. Da si ti ideja. Treba slijediti. Prikazimo, Gospodine, evo sve duše u čistištim rukama. Mi ne znamo gdje naši odlaze, ali vjerujemo tvoju ljubav i tvoje milosrđe. Molimo, Gospodine, evo, po ovom klanjanju, izbavi duše čistilišta, veli u svoje kraljevstvo. Molim vas posebno i za roditelje pokojnog Denisa, Dorijana, Stjepane, Brune, Lorene, Davida, Jana. Stavljamo, Gospodine, ih vi ovdje predate, daj im snage, Gospodine, da mogu nositi svoj križ. Hvala ti, Isuse, za ovu večer. Hvala za svaki dan života, jer to je tvoj dar. Mi ustajemo jer ti kažeš da ustanemo. Mi liježemo jer ti kažeš da liježemo. Ti si riječ.